protiv ceste da nam se ne uzima 4 metra od bočka. Sad sam ovo prije gradonačelnika. Gdje bi bilo za donke? Radite vi to? Sve po tome, nisu građani ni mještani ovog sela protiv toga. A to se u javnosti stvara tako. Evo dogovoreno, gradit ćemo zid, sve u redu i tu nismo apsolutno protiv. A dok ne bude zida, imat ćete privremeni sustav obrane poplava koji će štititi koliko bude treba. Sve u redu, sve... Ja znam. Dakle, idemo na kraju, zbog barijerama, evo sve ovdje do kraja. I ujedno nećemo nikom ulaziti ovdje u privatne čestice. Tako da minimizirali smo... ...stanovništva do izgradnje onog infrastrukturnog objekta koji je ovdje i projektiran, planiran i projektiran. Nadamo se da će ovo biti dovoljno za stanovništvo, da stanovništvo više neće imati problema u buduće vrijeme. Na potrebe obrane od poplava na području grada Karlovca, još jednom ipak reći da je to projekt Vlade Republike Hrvatske i on će se raditi uz potporu i radi se sredstava iz Europske unije, znači 85% sredstava je doprinos nepovratnih bespovratnih fondova Europske unije. Molim građane za strpljenje, nije ništa moglo preko noći, nažalost, opet ću reći, nedostaje linija obrane koja je trebala biti davno uspostavljena za grad Karlovac. Ako smo rekli, evo i ovaj ugovor koji će doći, znači 30-ak mjeseci će trebati. Treba još napraviti i prokop korana Kupa, to je isto tako nekih 30 mjeseci, kao i ukupnu retenciju kupčina od 120 milijuna kubnih metara vode. Znači negdje, da li bismo mogli 27, 28, znači treba nam sigurno još 5, možda još i godine ili dvije više od toga, da bi ukupni projekt Karlovca u cijelosti napravili.